Dobar vam večer, gledate vijesti Osječke televizije. Zakon o posebnom porezu na plaće, mirovine i druge primitke ne krši Ustav Republike Hrvatske. Odluka je to koju je danas donio Ustavni sud. Time su ujedno odbijeni prijedlozi oko 80.000 građana koji su tražili ocjenu ustavnosti tog zakona, ali i zahtjev hrvatskog predsjednika Stjepana Mesića. Zakon ostaje na snazi do 31. prosinca sljedeće godine, osim ako vlada ne predloži njegovo ukidanje prije toga roka. Ustavni sud je obvezao vladu da stalno ispituje daljnje postojanje potrebe za posebnim porezom, te da Saboru predloži njegovo usklađivanje ovisno o padu intenziteta gospodarske krize, odnosno njegovo eventualno ukidanje prije kraja sljedeće godine. Noćas u ponoć istekao je rok za prijavu kandidatura za predstojeće predsjedničke izbore. U utrku za novoga predsjednika kreće 13 kandidata. Doduše, konačnu odluku o pravovaljanosti kandidatura DIP će donijeti sutra prije podne. Podsjetimo, kandidature su predali HDZ-ov kandidat Andrija Hebrang i SDP-ov Ivo Josipović. HNS-ova kandidatkinja Vesna Pusić, IDS-ov kandidat Damir Kajin, nezavisni kandidati Nadan Vidošević, Milan Bandić, Josip Jurčević, Dragan Primorac, Miroslav Tuđman, Boris Mikšić i Vesna Škare-Ožbolt. Kandidaturu je predao i kandidat Demokratske partije Srba, Srpske narodne stranke i Nove srpske stranke Veljko Đakula, te bivši saborski zastupnik Slavko Vukšić. Slijedom naputka ministra zdravstva Darka Milinovića svim županijskim kriznim stožerima za zdravstvo, u Osječkom su, baš kao i svim drugim domovima zdravlja u Hrvatskoj, organizirana pojačana vikend dežurstva zbog širenja virusa sezonske kao i takozvane svinjske gripe. Pojačani odaziv pacijenata u Osječkom domu zdravlja potvrdio je opravdanost te odluke, jer u subotu je primljeno 48, a u nedjelju 45 pacijenata, uglavnom djece. Osječki dom zdravlja, nakon do sad dobivena dva, skoro očekuje i treći kontingent cjepiva protiv sezonske gripe, a dosadašnje su zalihe uglavnom potpuno potrošene. Za područje Osječko-baranjske županije bilo je naručeno oko 40.000 doza cjepiva, što je na razini proteklih nekoliko godina. Zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije može se pohvaliti da je jedan od najbolje organiziranih u provedbi nacionalnih programa za rano otkrivanje raka dojke i raka debelog crijeva. U prvome ciklusu na mamografski screening pozvano više od 50.000 žena, a odazvalo ih se 60,4%. Rak dojke otkriven je kod 141 žene. Testiranje za otkrivanje raka debeloga crijeva provodi se u dvije faze, putem testa na nevidljivo krvarenje u stolici, te poslije po potrebi kolonoskopskom dijagnostikom. U prvome ciklusu odaziv je bio relativno slab, no rezultati kolonoskopije su zabrinjavajući. U 90% slučajeva nalaz je bio pozitivan, a od toga je u 10% slučajeva dijagnosticiran rak. Oba nacionalna programa sada kreću s drugim ciklusom, a koordinatori pozivaju sve građane da se odazovu dobiju li poziv. Više informacija mogu dobiti i na besplatnom broju telefona 0800 200 158. Maloprodajne cijene naftnih derivata od ponoći su niže od 3 do 5 lipa po litri. Benzini su pojeftinili za 5 lipa. U sljedećih tjedan dana tako Eurosuper 95 koštaće 7 kuna i 74 lipe po litri. Super 95 7 kuna i 64 lipe, a Super Plus 98 7 kuna i 80 lipe. Dizelska su goriva pojeftinila za 3 odnosno 4 lipe po litri. Tako je nova cijena eurodizela 7 kuna 17 lipa, dizela 7 kuna 5 lipa. Cijena plavog dizela je 4 kuna i 2 lipe, a loživog ulja 4 kuna i 46 lipa. Da je Osijek doista kolijevka hrvatskog pčelarstva, kako glasi naziv pčelarske manifestacije koja će biti održana u našem gradu po treći put, govori i podatak da je na osječkome području pčelarstvo prisutno već 120 godina. Predsjednik organizacijskog odbora Željko Kraljičak istaknuo je kako je prošlo vrijeme kada se pčelarstvo smatralo hobijem starijih ljudi, dodavši kako se sve više mladih počinje baviti ovim obrtom. Pčelari su svjesni kako više nije moguće prodavati med u bačvama, te da suvremeno tržište zahtjeva adekvatnu ambalažu. Stoga su se organizirali u pčelarsku zadrugu koja je sredstvima dobivenim od Ministarstva branitelja kupila opremu potrebnu za punionicu meda. Punionica vrijedna 150.000 kuna svečano će biti otvorena u četvrtak. Središnji događaj pčelarske manifestacije bit će održan u subotu u dječjem kazalištu. Nakon današnjeg za ovo doba godine iznad prosječno toplog dana i za sutra nam prognostičari najavljuju vrlo slično vrijeme. Naime, bit će djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Ujutro mjestimice i maglu. Puhaće slab vjetar, a temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 9 do najviših dnevnih 17 Celzijevih stupnjeva.